Hvala lijepa, gospodine Sever. Sve vas lijepo pozdravljam, predstavnike sindikata, poslodavaca, članove vlade. U gotovo istom formatu, gospodin Šušnjar je s nama, pa mu ja želim dobrodošlicu. I naravno zahvala za ovaj tripartitni okvir suradnje koji nam itekako pomaže u razumijevanju ključnih problema i u realnom gospodarskom svijetu, a isto tako i ključnih pitanja koja se tiču hrvatskih radnika i za prava u okviru radnog i socijalnog segmenta. I mislim da smo kroz ovih naših prvih 8 godina ostvarili visoki stupanj i razumijevanja i suradnje i dijaloga i da je naš odnos kako je vrijeme prolazilo bivao sve bolji, a da je želja zajednička da je kroz ove 4 godine koje su pred nama taj odnos bude još bolji. Ovo je zanimljivo da nemamo zamjenike za članove PIXSELL-a od strane ministara, možda da niti ne imenujemo. To možda bilo najbolje jer onda mora doći svaki put. Što vi kažete na to? To mi je palo na pamet kad ste rekli, to možda bila ona dobra inovacija za treći mandat i nazočnost ministara. Ja predlažem da se mi držimo ovog našeg dobro etabliranog okvira u zadnjem mandatu, a to je da ja osobno sudjelujem 4 puta godišnje, dakle jedno u kvartalu na ovim sastancima, jer nam je to svima itekako korisno i tu praksu ćemo, barem što se nas tiče, nastaviti. S obzirom da je dnevni red našeg današnjeg sastanka GSV-a predvidio da kažemo nekoliko riječi o programu vlade, ovo je zaista naš prvi sastanak nakon parlamentarnih izbora 17. travnja, nakon formiranja vlade 17. svibnja, nakon europskih izbora koji su održani 9. lipnja, evo to je sada otprilike 2 mjeseca od izbora jednih i 10 dana od izbora drugih i mjesec dana nakon rada mandata nove vlade i predloženih izmjena zakona o vladi, dopustite da samo kratko naznačim ono što smo predstavili hrvatskoj javnosti u Saboru, što smo komunicirali u posljednje vrijeme i da možda iskoristimo prigodu za što više dijaloga tijekom današnjeg jutra.